Prvi je ovo dolazak predsjednika SDS-a u Bijeljinu nakon isključenja dosadašnjeg predsjednika gradskog odbora Miće Mičića. Slijedio je razgovor sa dosadašnjim sekretarom gradskog odbora SDS-a u Bijeljini Dankom Novakovićem o primopredaji prostorija. Novaković je tražio 2-3 dana za taj proces, Šarović je tražio danas. Ti si danas na poslu, ovo ti je pretpostavljeno, kakva 3 dana ima danas da to završite, ko ne završi danas, to moraš da završiš, je tako je. Evo slušaj ovi ljudi. Na konferenciju za štampu koju je održao ispred dosadašnjeg sjedišta gradskog odbora SDS-a, sa kojeg su, zbog kako je rečeno, isteka ugovora sa gradskom upravom skinuta i stranačka obilježja, Šarović je saopštio da rukovođenje gradskim odborom preuzima narodni poslanik Tomica Stojanović. Ovo je prilika da kažem da sam već uputio prijedlog i moj izbor za člana predsjedništva Srpske demokratske stranke iz Bijeljine je Tomica Stojanović. On će biti moj ključni saradnik kada je u pitanju predsjedništvo iz Semberije. Biće upravo zadužen za ovaj prostor, znači za grad Bijeljinu. Pred njim je ozbiljan zadatak, ja u njega vjerujem i mislim da ćemo dobro sarađivati. O izborima, o kandidatu za gradonačelnika, o koalicijama, o tome ćemo kasnije, imamo još vremena, no u svakom slučaju ja sam vrlo, vrlo optimističan i vidim dobro raspoloženje u našem članstvu ovdje. Stojanović smatra da je ovim postupkom u Bijeljini zaustavljeno dalje osipanje SDS-a u Republici Srpskoj. Ono što je bitno za Bijeljinu, slobodno mogu reći da, što je rekao predsjednik, iza svih očekivanja, najbitnije da je narod sa nama, da je narod prepoznao jednu iskrenu priču što se tiče članova Srpske demokratske stranke, da su najveći broj predsjednika mjesnih odbora, a to je život, to je ključ, to je duša i srce Srpske demokratske stranke, ostali uz svoju stranku i svoju partiju, ostali uz ideje, uz programske ideje. Predsjednik SDS-a smatra da su SNSD i njegov predsjednik pregovore u Bijeljini i pokrenuli sa ciljem da unište koaliciju koja je funkcionisala na duži period, koja je bila pobjednička i imala apsolutnu većinu u Bijeljini. Radili su na dva kolosijeka, znači njihov predsjednik gradske organizacije ovdje radio je sa PDP-om, a predsjednik SNSD-a radio je sa SDS-om sa istom namjerom, znači jedan i drugi, i ja mislim da su na neki način namagarčili našeg predsjednika gradske organizacije i predsjednika PDP-a. Mi smo na to ukazivali, govorili, utrošili mnogo, mnogo energije, mnogo sastanaka. Iako smatra da je u pitanju unutrašnja stvar te stranke šta će biti sa Slavišom Markovićem, Šarović je rekao da je u svakodnevnoj komunikaciji sa predsjednikom PDP-a Branislavom Borenovićem i da smatra da će i PDP uraditi isto što i SDS u Bijeljini.